zapravo s njim. Bok ljudi, ovaj kratki video kako možete postaviti još koju tipkovnicu u svoje poruke. Odete na postavke, zatim na općenito, tu scrollite do tipkovnica i u izborniku tipkovnice možete staviti dodaj novu tipkovnicu. Ovdje ćemo dodati emoji tipkovnicu, to su razni smajlovi i emocije. I sada kada odete u poruke, dole ćete primijetiti jednu ikonu sa smajlićem koju kada dotaknete pojavit će vam se smajlovi i sad ih možete slati svojim prijateljima i tako i pokazati kako se osjećate. Postoji tu sa strane još jedan mali izbornik gdje možete birati jezike, možete naravno dodavati još raznih tipkovnica i to je to. Brzo i jednostavno. Bok!